Posavina i općina Odžak prije rata su nosili primat u proizvodnji hrane na području Bosne i Hercegovine. Ratar je bio nositelj razvoja općine Odžak, a o sadašnjem stanju ratara najbolje govori sastanak koji je sazvan da spasi posljednje radnike i proizvodnju. Poslije svih ratnih strahota na prostoru Odžaka, obnova i kulturiziranje zapuštenog zemljišta uistinu je bilo rizično i mukotrpno. Na rataru radim od 97. godine odmah poslije rata. Zgazio sam preko 360 hektara traktorom, prišao preko brazda, rizikovo, drhto i eto to je to. I danas sam ostao bez posla. U rataru radim od 1.4.72. godine, 33 godine radno staža imam, 58. godine starosti. Došao sam na egzistenciju da sam dobio otkaz, da nemam gdje. U sadašnjim okolnostima, kad se kao prioritet ističe proizvodnja hrane i zapošljavanje, zašto se otpuštaju ovi radnici? Morali smo dati ljudima otkaz, njih pet, zato što se ne radi. Znači, predmet rada zemlja je, općina nam je uzela zemlju, moramo to smo morali učiniti. Ja bih molio, znači, ponovo i ministra koji je bio na sastanku, i načelnika i predsjednika općinskog vijeća da ovo ozbiljno shvate i zajedno sa rukovodstvom ratara da to dogovore na dobrobit i radnika i sindikata i ove šire društveno-političke zajednice. Sastanak je završen porukom, ako se ne riješi problem, sindikat najavljuje poduzimanje i drugih mjera.